Jedna kvačica mogla bi postati kamen spoticanja između dijela jezikoslovaca i vlasti. Sport ili šport, zdravstvo ili zdravlje. Jedni su za, drugi su protiv. I tako, umjesto o problemima, razgovara se o manje važnom. A kako o jeziku svi sve znaju, evo opet jedne teme na kojoj će se mjesecima rasipati energija. Najveći dio stvari o kojima ćemo... Riječi. Sport i zdravstvo, top teme. Loptaju se njima posljednjih dana jezikoslovci, pa su i premijeru Milanoviću pojasnili zašto je Ministarstvo zdravstva mnogo bolji izraz od Ministarstva zdravlja. S obzirom da je zdravlje stanje organizma pri normalnom radu organa, dobro fizičko i psihičko stanje, a zdravstvo djelatnost koja se bavi zaštitom i liječenjem zdravlja i liječenjem bolesti, te da se ministarstvo nesumnjivo bavi djelatnošću, a ne stanjem organizma, smatramo da bi se ministarstvo trebalo zvati Ministarstvo zdravstva. Iz Ministarstva zdravlja poručuju da su željeli naziv ministarstva uskladiti s drugim zemljama, te da im je naglasak na zdravlju. No s Instituta za jezik i jezikoslovlje zakvačili su se i za jednu kvačicu. Ministarstvo sporta ili športa, pitanje je sad. U hrvatskom jeziku postoje istoznačne riječi sport i šport. Prema njemačkom i austrijskom izgovoru primili smo riječ šport. Poslije je iz engleskog preuzeta riječ sport. Neki priručnici hrvatskoga jezika te riječi normativno izjednačuju, dok drugi daju normativnu prednost riječi šport. Stoga smatramo da je nepotrebno riječ šport u imenu ministarstva zamijeniti riječu sport. Jezikoslovka Sanda Ham u svojoj je pobuni otišla i korak dalje. Pokrenula je šalu na Facebooku u kojoj slova š ima kao u priči ili recimo pješmi. Ja sam na svom privatnom Face profilu postavila objavu da ću protestirati ove godine zbog toga što je ministarstvo športa postalo ministarstvo sporta i što je ministarstvo zdravstva postalo ministarstvo zdravlja. To je bila moja privatna poruka, moja šala za moje prijatelje. No jezikoslovka Snježana Kordić tvrdi da zahtjev Instituta za hrvatski jezik i jezikoslovlje nije znanstveno opravdan. Jer u znanosti o jeziku u svijetu uobičajeno je da je ona riječ koja je najproširenija u upotrebi, da se to smatra i najstandardnijim oblikom. A svi znamo da je kod nas najproširenija riječ u upotrebi sport, a ne šport. Tako da s te strane svakako je u redu da se ministarstvo zove Ministarstvo sporta. Čak ni argument da se prije koristila riječ šport, pa tek onda sport ne stoji, kaže Snježana Kordić. Još 1993. je Ivica Horvatić pokazao u svom članku da je u Hrvatskoj prvo se koristila riječ sport, pa tek onda riječ šport. U 19. stoljeću on navodi podatke kako je u Obzoru, Zagrebačkom Obzoru, 1879. u tekstu jednome govorilo se o sportu, a ne o športu. Novi je ministar bio odriješit. Ja samo želim jasno i glasno poručiti jezikoslovcima da se političari neće baviti pravopisom, nego da će to raditi stručnjaci, a uvjeren sam da razgovorom sa stručnjacima možemo i doći do pravopisa koji će biti pravopis jednak za sve, a ne da u jednom razredu se piše greška, a u drugom griješka. Kvačica više ili manje, nekima je možda i sve jedno. Hoće li primjerice ove godine štedjeti ili stisnuti se, isto im se piše. A na Facebooku se već zbijaju šale da bi Šeks mogao postati... Evo, čuli smo jezikoslovce, naravno, čuli smo i političare. A u Osječkom studiju čeka nas i čućemo što kaže Jaroslav Pecnik, politički analitičar. Dobar dan, dobrodošli. Gospodine Pecnik, dobar dan. Premda niste jezikoslovac, što vi kažete? Jeste li vi za sport ili šport? Ministarstvo zdravlja ili zdravstva? Evo, malo prije u vašoj emisiji je gostovao Don Grubišić, pa je u jednom kontekstu rekao riječ šport. Ja upotrebljavam riječ sport, ali mislim da smo se i Don Grubišić i ja razumijeli i da nas razumiju što govorimo. Drugim riječima znači. Ovdje se radi, pretpostavljamo, o simboličkoj poruci i ne vidim problema u promjeni naziva tih ministarstava, odnosno izmjena riječi, kao što ne vidim ni razloga da se mijenjaju. Bitan je sadržaj, a ne forma. To sam činjenica je jedna da... Da. Je li važna sadržaj ili forma? Evo, jezikoslovci neka se raspravljaju oko toga. Je li baš ono najvažnije što smo prvo morali učiniti da mijenjamo sad imena? Ne očekujemo li možda neke druge promjene u svemu? Pa naravno da to nije možda najvažnije, ali ja kažem, radi se o jednoj simboličkoj poruci.
Ali moramo biti svjesni jedne stvari, da politika ne smije arbitrirati u jezikoslovlju, ali naša država je neuređena, pa tako nema ni jasnih pravila u jeziku. To zapravo govori i o nama i o našoj državi. Sjetimo se s početka 90. godina, da se poslužim Tuđmanovim rječnikom, zlosilja nad jezikom koje se tada činilo, a Institut za hrvatski jezik ili ljudi koji su se time bavili tada nisu našli za shodno da reagiraju. Sada su našli za shodno da reagiraju. Mislim da se naprosto radi o pokušaju da se sa bitnih tema pređe na manje bitne teme. A dobro, evo to sam upravo htio reći. Je li ovo zapravo svjesno skretanje pažnje s pravih problema na manje važne stvari? Tko se još sjeća, ne znam, polemika od prije koju godinu oko toga da li se, kako se piše neću, odvojeno ili zajedno? Nije li ljudima doista manje bitno kako se zove ministarstvo, institut, ako ne budu morali mjesecima čekati na liste za neki pregled ili budu imali neko kvalitetnije obrazovanje? Mi smo svjesni da u znanosti, na sveučilištu, u prosvjeti, u sportu, evo sad smo svjedoci, postoji masa problema kako korupcije, barem u sportu, korupcije, kriminala ili športu, kako god hoćete, i da tu močvaru, to blato treba isušiti i tu treba djelovati. A sada kako će se to zvati, ne vidim da je to neki veliki problem. U zdravstvu posebice, liste čekanja imamo, trebamo kvalitetno liječenje, trebamo lijekove kvalitetne, moramo